Jure Mravunac i Dragutin Fegeli dvojica su velikana i istinskih legendi Vinkovačkog kluba, nekoć Dinama, a danas Cibalije, koja je već 18. put njima u čast organizirala nogometni kadetski turnir. Drago mi je da se sjeća svojih bivših igrača, da ne ispadne da nogomet počinje sada, nego da se on igra u Vinkovcima kvalitetno i puno prije. Ovogodišnje izdanje tradicionalnog kadetskog turnira Mravunac Fegeli okupilo je 6 momčadi. Riječ je o igračima 2000. godišta, a popis sudionika doista je respektabilan. Dinamo, Hajduk, Rijeka, Osijek, mi i Šerif iz Moldavije. Ja vjerujem, i jutro smo gledali, bile su odlične utakmice, palo je puno golova. Mislim da će i ove utakmice biti bolje, normalno najbolji će pobijediti, a mi ćemo u svakom slučaju se potruditi da budemo dobri domaćini kao što smo bili svi ovih godina. Rad s mladima, moglo se čuti, temeljni je rad u nogometu i uvjet njegova opstanka, a turniri poput ovog dvodnevnog Vinkovačkog zauzimaju značajno mjesto u stručno-selektivnom procesu. On je jako bitan u razvojnom procesu igrača, jer nije samo dovoljno trening, nego i natjecanje. A jedan od faktora koji utiču na razvoj igrača su upravo ova natjecanja i ovakvi turniri. Recimo još i to da su sudionici razvrstani u dvije skupine, a nakon razigravanja po skupinama na programu su utakmice za plasman. Finalna između Hajduka i Osijeka upravo je u tijeku. Seniorska momčad Cibalije priprema se za subotnji vinkovački ogled trećeg prvenstvenog kola protiv Dugopolja, a u okviru priprema za taj značajan ogled, momčad Damira Milinovića odigrala je kontrolni susret protiv Dilja. Županijski prvoligaš pružio je žilav otpor renomiranom drugoligašu koji je u konačnici bio tek za pogodak bolji, Dilj Cibalija 3-4. Za Cibaliju su zabili Jazvić, Mijoković, Tomašević i Martinković, dok je dvostruki strijelac za Dilj bio Rožić, a pogodak je postigao i Muženjak, donedavni Cibalin kapetan koji je nedavno raskinuo ugovor sa slovenskim prvoligašem Zavrčem, a do pronalaska novog angažmana formu održava vježbajući s cjeparima.